Stipe Milođe. Evo klijente, evo klijente, ova suzuka. Tiši, tiši. Vidite Stipo kako prima poklon od Zireta i... Živjeli, živjeli! Tiketa boksera. Stipe Milođija, pričaj ovo gdje god vodiš, gdje god povodiš. Pričaj Republici Hrvatskoj, pričaj Hercegovini. Ova Stipe ovim korinama. Zaju tebe. Širo Bosne i Hercegovine, posebna populacija ovog sporta. Eto fotografija za uspomenu i dugo sjećanja. Kaže Stipe, ima tvoja ideja. Pred nekoliko hiljada ljudi, Zire i Kike, su uručili Stipe Milađi. Evo još jednom lijep pozdrav, poštovani prijatelji, da vas pozdravim u ime organizatora. Organizovo si korijenu, što malo ko može. Znaš kako moram godući? Ja kad nešto radim, znači ne trebaju imena ljudi. Bitno su volove, znači, čitavu godinu hodam i biram, znači. Ništa. Na svakoj koridi sam te vidio, bio si na svakoj koridi. Nema koridija da nisam bio. Bio sam jučer na koridi, ljudi. Od ovolike organizacije ja sam jučer na koridi bio. Danas vrijeme poslužilo, organizacija dobra, sve što si običao ispoštovo si. Vidio si, eto, nema ti šta govoriti. Zire, svaka čast. Hvala ti, je, odgovor.